Vlada je ukazala na određene problematične stvari u programu gospođe Đurđević, gdje ona zapravo nizom argumenata implicira da bi bio bolji izbor sudaca u Hrvatskom saboru. Dakle, mi smo i od izmjena Ustava 2010. godine i kroz izmjene zakona u sudovima zadnjih nekoliko godina unaprijedili način izbora sudaca kroz jačanje Državnog sudbenog vijeća, jasnije propisivanje načina bodovanja i ocjenjivanja sudaca, i taj sustav je po meni jako dobar i nema onih manjkavosti na koje ukazuje gospođa Đurđević u svome programu, a zapravo bi vraćanje izbora sudaca u nekakav dodir sa Hrvatskim saborom i sa političkim strankama bio korak unatrag, i vjerujem da bi to i Europska komisija okarakterizirala kao udar na neovisnost i svrstala nas u krug onih zemalja koje kroz izvješće o vladavini prava problematizira, dakle, kao države u kojima ne postoji, dakle, vladavina prava.